U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: nitko ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti. Ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zato vam kažem, ne budite zabrinuti za život svoj, što ćete jesti, što ćete piti, ni za tijelo svoje, u što ćete se obući. Zar život nije vrijedniji od djela i tijelo od odjela? Pogledajte ptice nebeske, ne siju, ne žanju, niti sabiru žitnice, pa ipak ih hrani vaš nebeski Otac. Zar niste vi vrijedniji od njih? A tko od vas zabrinutošću može svom stasu dodati jedan lakat? I za odijelo, što ste zabrinuti? Promotrite poljske ljiljane kako rastu. Ne muče se niti predu. A kažem vam, ni Salomon se u svojoj slavi ne zaodjenu kao jedan od njih. Pa ako travu poljsku, koja danas jest, a sutra se u peć baca, Bog tako odjeva, neće li još više vas, malovjerni? Nemojte dakle zabrinuto govoriti što ćemo jesti, ili što ćemo piti, ili u što ćemo se obući. Ta sve to poganištu, zna Otac vaš nebeski da vam je sve to potrebno. Tražite stoga najprije kraljevstvo i pravednost njegovu, a sve će vam se ostalo dodati. Ne budite dakle zabrinuti za sutra. Sutra će se samo brinuti za se. Dosta je svakom danu zla njegova. Dobro večer, cijenjena publiko. Dobrodošli na zadnji ovogodišnji susret. Ovo je božićni susret. Ovo je božićni susret i posebni susret, i zato se moraju desiti neke posebne situacije. Naime, prije 5 minuta moj cijenjeni i predragi kolega Luka je bio s menom, a on je sad nestao. Luka! Luka! Molim te dođi, Luka! Meni evo ga opet. Luka, se možeš, molim te, dajte jedan, ajde. Dobro, dobio si pjesak, jer se sad možeš, molim te, prestat glupirati i počet govorit. Ovo ti nije predstava za drugi i treći razred osnovne škole. Ja sam se baš bija lipo uživija, a kako sam vidio i do Miši se svidio ja ga u životu, nisam vidio sretnijega. Da Miša je sritan jer mu je biskup kupio novi mobitel, zato je sritan. Znao sam da ovo ima neku dublju razinu. Ti imaš nešto protiv mene, je li tako? Protiv mene? Znate zašto? Jer je ona vjerojatno navikla samo na bijele miševe. A ne ovakve kao što sam ja, rasist u jedan. Ja rasist? Ja uopće nisam rasist. Ti znaš dobro da nisam rasist. Meni je najdraži glumac Jackie Chan. Nego objasni mi svoje odijelo, Miša, molim te. Ivona, ja sam znao da tvoja akademska razina nije baš nešto velika. Naime, ja nisam miš, ja sam maus. Mickey Mouse. I ti vjerojatno, ne znam, nisi gledala crtane dok si bila mala. U tvojoj kući vjerojatno se gledali samo Prosjaci sinovi. A tvoja televizija, pošto si sa sela, vjerojatno je bila prekrivena onom bakinom pletenom krpicom, pa ništa nisi ni mogla vidjeti. Luka, ja nisam kromanjonac. Ja sam imala normalno djetinjstvo kao i sva druga djeca. Gledala sam crtane kao i sva druga djeca. Znam za Mickey Mouse, do duše znam i Prosjake sinove na pamet, ali ovo ti je božićni susret i Mickey Mouse nema apsolutno nikakve veze sa božićnim susretom. Šta ti ćeš reći da moje odijelo ne valja? Pa u šta sam se triva zamaskirat? U vola? U kravu? U magarca? Šta ja znam? Ili u jelku? Luka, nisi shvatio. Božić nije vrijeme maskiranja. Fali ja si nešto. Kako nije vrijeme maskiranja? A baš se za Božić svi maskiraju. Evo ja Niki nam gleda, tija sam ići u onaj centar gdje su ona jadna dica, čovječe, to je red ko na policiji. Onda svi oni super, niko nema para u džepu,
Pa svi idu po onim centrima, Joker, ovo, ono, livo, desno, i oni glume. Onda gledam, imam neku rodbinu, pa svako negdje putuje, svako negdje ide, i ti me reći da to nije glumba. Sve je to okej, okay, ali miš... Nemoj ti meni miš, ti nisi bila kad se Isus rodio. Ti sigurna da u štalici nije bilo miševa? Brate, meni... Ne znam je li bilo miševa ili nije i opće me to ne zanima, ali molim te, ispasi žira, jel ti opće gledaš televiziju, jel ti gledaš reklame, jesi li ti skužio one Coca-Cole, mislim, ljudi se oblače u Djeda Mraza, ne u Mickey Mouse-a. E pa ja bi prije povjerovao da je u štalici bija miš nego Djed Mraz. Tebi stvarno nema pomoći. Molim te, reci šta imaš, skrati što više možeš jer program ide dalje. Evo ti mikrofon da te ljudi nešto čuju. Sad si me naljutila, ni ove bube ne rade, eto ti božićni koncert. Ja sam tebi samo tija reći da Mickey Mouse ima veze s Božićom isto ko što ima i Djed Božićnjak. Ako se ti ne kužiš ova prenesena značenja oksimorone i druge prirodne pojave, to znači da stvarno Mickey Mouse nema veze sa Božićom, ali nema ni Djed Mraz. Pa Božiće majke ti, Isusov rođendan, nije to neka obljetnica nekog starog tamo koji šeta svitom, dili neke darove, još je u crvenoj majici, komunjara. Ja mislim da mu je zavrnit. Da mi ga je samo srest, odmah bi mu zavrnija rukave, ovdje bi mu sigurno zelenim slovima pisalo JNA. A da ga se pita osobno, da bi onu iskaznicu da je narodno-slobodilački borac. Ali nema veze, sve je to u redu, ide sad musical i susret ide dalje. Šta su svi ovako sretni? Svugdje ti se okrine, sriče. Čemu se svi toliko vesele? Ljudi moji, Božić dolazi, moja radost ne prolazi, jer to jutro niza skale u skoku, ja otvaram svoje darove. Malo pliša, a ima i slatkiša, a malo ga mu miša. Di su mi bićme na Supermana? A, tu su. Volim bajadere fine i bakine mafine i kad robina se skupi, pa gledamo tebe na klupi. Pa da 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 da. Mili Bože, što mi srce ne štima, vid ga sritnog, sad bi ja za beštima. On tu hrane ima pun stol na mom stolu, samo je sola za Božić, nisam dar dobio crni papar. On tu hrane ima pun stol na mom stolu, samo je sola za Božić, nisam dar dobio crni papar. Gdje je TV? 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 Duža si, molite, uzmite sile, treba neko da te spasi, evo Superman, kada gladan si, sniteš da ohvati, onda o smijeku zorbi i kredi, ako osjećaš poturanje, uzmi kovacija, osiguranje, sreća oko nas, svaki ić, uzmi žuju, počeća je grić, ne možeš, da se čaš, da si prenašte, napravi pauzu, zagrizi kitke, opusti se, smiri, i pokupi karme, malo sa farme, opusti se, smiri, i kupi za sve sebe prodaje i
mikser, i steznik, i metlu, i čajnik, i sve, i sve, i sve. Ponovo, tužan si, boli te, uzmi te sile. Treba neto da te spasi, evo su ferme, kada ga nasi, si te zahvati, pomadao sve, zorbi i kredi. Ako osjećaš kuranje, uzmi strovazija osiguranje, sve će oko nas, svaki nić, uzmi žuri počajanje, grič. Biti Bože, ove s televizije, meni treba očito infuzije. Zar i oni sretni, zdravi, iako su šupljo glavi, pa ra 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 ra. Šupljo glavi, osmijehe ne skidaju, ko da mi se rugaju. Evo je, joj što voli, kad dođe moja mala, cijela procvitala, pa dođe da me poljubi u obraz. Sjeta šeta, a nas to ne ometa, jer naš je cijeli svijet, a ja poklonim joj cvijet. Cvijet se zasjetliše, a ona zamiriše. Joj što voli Božić svoj, oj, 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 oj. Osjećam se kod je očica sa žigicama. Što si me stvorio, što me nisi u kamen pretvorio. Moja svijeća brzo gasne, čujem zvukove nejasne. Posljednji trag svjetlosti gasi se od žalosti. Sreća nema u mom biću, odati se mogu biću. Samo je ljubomora izvor moga odmora. I čekaj je muda stara, pa la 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 la. Gledaj dublje izgled para, pa la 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 la. Nije da uz pomoć spize, pa la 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 la. Ispane sve naše krize, pa la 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 la. Otac ne zna za pohvalu, pa la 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 la. Braća su u kriminalu, pa la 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 la. Iza toga leži cijena, pa la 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 la. Bića valna supermena, pa la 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 la. Pa nije loše, al prihvaćam. Nemoj da ti srce zebe, pa la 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 la. Ti daj najbolje od sebe, pa la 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 la. Brige prepusti, pa la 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 la. Ono ko te ovdje spusti, pa la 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 la. Slušao je glavom gradom, pa la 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 la. Nudi svojom čokoladom, pa la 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 la. Malo djete, slatka dragost, pa la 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 la. Tu naša radost, pa la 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 la.
Hodaj, nebo strpljive voli, hodaj, možda se ipak sve u dobro pretvori. Nikolina, di si? Tu sam. Bravo, hvala našim nazemljačima na ovako osebujnom nastupu. A sada bih zamolila jednu, možda ih ima više, ženu, majku, kraljicu iz publike. Da čujem koliko ima žena, majka, kraljica. Naravno, nema ni jedna, zato što je samo jedna, gospođa Branka Ramljak. Molim jedan veliki pljesak. Ženu, majku, kraljicu ekonomije. Još malo. Šta ste stali? Ajmo još malo. Pa naravno. Aha, može. Momci, di su momci? Dobro večer svima. Kao što su rekli organizatori iz Hrvatskog nadzemlja, ja sam Branka Ramljak, čast mi i zadovoljstvo da su me pozvali, jer moram priznat, to sam rekla malo prije u kamere, da jedino Hrvatsko nadzemlje i Hajduk može povući ovoliko svita. Rekla sam namjerno i Hajduk zato što sam ja profesor i to u trajnom zvanju, međutim, mnogi me percipiraju kao jednu iz Hajduka, to je ona Branka iz Hajduka. Drago mi je jedno i drugo, ali je činjenica ta da zaista danas u ovom gradu taj klub znači puno, pa bilo šta da si tamo znači puno više nego sve ostalo što sam ja očito u životu napravila. U svakom slučaju, tema, malo ćemo se kratko uozbiljiti, tako da ovaj zabavni dio potkrijepimo na neki način i sa malo ozbiljnim stvarima. Tema je pokloni, kupiti ili biti. Prosinac je, često ćemo čuti, prosinac je vrijeme darivanja. Uz mene u onom dijelu koji će se odnositi na biti, bit će don Tomislav Gruberić, a on će sigurno ljepše govoriti nego ja u tom duhovnom i emotivnom smislu, sigurna sam. Međutim, moj zadatak je na neki način da ukažem, nažalost, na činjenice neke koje su stvarno tu, u takvom svijetu živimo, jednostavno ne možemo od tog pobjeći. Ali ajmo se malo skoncentrirati, zapitati se svak za sebe i danas i sutra i ovih dana i svaki dan ako treba, u kakvom to mi zapravo svijetu živimo. Vidjet ćete kroz ovu moju kratku prezentaciju, zapravo ću neke stvari potkrijepiti i sličicama, dotaći ću se potrošačkog društva, konzumerizma, imati uglavnom, nažalost je to moj zadatak večeras, o poklonima ću govoriti također, ali moram vam kazati da sam pod dojmom jednog poklona kojeg sam dobila prije nego sam došla ovdje, i to je što je meni u mojoj profesionalnoj, naravno, karijeri najveće zadovoljstvo. Dolazim s jedne obrane doktorske disertacije i sjećam se tog čovjeka, prije 10 godina je on diplomirao, bio je vrlo nestašan, mlad, razigran student, prosječan student. Danas je dogurao do doktorata i to moram priznati da zaista sam bila ponosna slušati ga koliko je on napredovao u svakom smislu. To znači da u svakome, apsolutno svakome čuči nešto što vjerojatno treba vrijeme, treba prostor, treba priliku da se razvije. To je meni danas veliki poklon, ali ima još poklona do kraja ovog dana, dug je ovaj dan, tako da sam sigurna da ću poklone dobiti i do 24 sata. U svakom slučaju, dakle, pitanje u kakvom mi to danas svijetu živimo. Evo ovdje ova mala karikatura pokazuje zapravo ono što ne želimo da je tako. Ali činjenica jeste da mi živimo u jednom društvu u kojem vrlo često stvari upravljaju nama, a ne mi stvarima. A to nije smisao našeg življenja. To definitivno nije smisao našeg življenja. Mi želimo upravljati stvarima, a ne da one upravljaju nama. Međutim, netko je drugi, ajmo tako reći, netko je drugi učinio to da mi
zapravo živimo danas ovako kako živimo i vrlo često se poistovjećujemo s onim što imamo. Jasno da se pitamo jesmo li sretni zbog toga. Govorimo o životu u potrošačkom društvu. Samo ovako jedna informacija, dakle negdje 20. stoljeće tu ga možemo smjestiti, pa iza Drugog svjetskog rata se počelo puno pričati o potrošnji. Kupi, kupi, kupi. Kako? Zašto? Pa zato kako mi trošimo, tako raste proizvodnja, pa raste trgovina, pa onda ti kupiš, pa onda opet krenemo u sljedeći proces. Šta ti više kupuješ, oni više proizvode. Bila je jedna, ajmo tako reći, plemenita ideja ili cilj da se kroz proizvodnju i potrošnju ostvari zadovoljstvo čovjeka. A to je danas preraslo u takvu diversifikaciju i takvo uvjetno rečeno bogatstvo stvari da mi jednostavno ne stignemo isprobati dnevno, a kamoli godišnje ili kako hoćete, ono sve što nama ta industrija, taj zapad nudi. Mi ne možemo biti izolirani, niti smo izolirani. Svi smo zapravo u jednom globalnom selu, tako da kažem, i svi konzumiramo i od nas živi ta industrija. I od nas živi ta industrija. Zapravo je postalo važno što imaš, postalo je važno što i gdje i kako možeš kupiti. Nije ti važno zapravo kako doći do nekoga, nego kako doći do neke stvari. Sanjaš o tome, treba mi novi mobitel, bilo bi dobro sutra otići negdje. Kad kažem kupit, ne mislim samo na predmet. Kupit znači i usluga različita, koristimo različite usluge. Ja? I pazite, kao proizvod cijelog tog potrošačkog društva dolazimo do još jednog fenomena, do jedne pojave koja se u svijetu naziva konzumerizam. Znam da svi znate ili barem prepoznajete u korijenu što bi značilo konzumerizam. To vam je, kako je neko ovdje lijepo kazao, jedna sociološka perverzija. Pojava potrošačkog društva koja kaže ja vrijedim onoliko koliko imam. A to imam. Stan, brod, kuća, razumijete, to su te stvari. Ali je pitanje što je to tebi? Jel ti tako živiš? Jer pazite, taj konzumerizam znači apsolutno stil življenja. Jedan način razmišljanja i poimanja svih stvari. Zamisli kako je to jadno. Imam ili kupujem, dakle ja postojim. A sad svaki za sebe zapitajte se. Je li vi kupujete? Naravno da kupujete. Svi mi kupujemo. Ja sam ekonomist po vokaciji i onda ću kazati, svi ste čuli za društveni bruto proizvod, BDP, kako hoćemo, možemo i tako ga nazvati. Ja? A jedna od varijabli i elemenata tog društvenog bruto proizvoda je i potrošnja. Što je veća potrošnja, to nam je i bolji naš bruto društveni proizvod. To je jedan od elemenata. Onda jasno, industrija, kapitalizam, zapad, biznismeni, oni traže da mi kupujemo, ne zato da nas zadovolje, nego zato da ostvare profit. Jer ako nema profita i ako nema zarade, nema nikakvog rezultata tog konzumiranja te potrošnje. Jesmo li se uhvatili u zamku? Naravno da jesmo. Svi skupa. Ni nismo ni svjesni iz dana u dan kako mi ulazimo u zamku tog potrošačkog društva. U zamku konzumiranja stvari. Industrija marketinga, industrija reklama je takva da te iz dana u dan nagovara, doslovno kupi, kupi. Moram priznati da jedna reklama, sad ću je pokušati prenijeti na neki način, me dotukla ovih dana. Jedna marka piva se tako reklamira. Kaže ovako, vrijeme je adventa u kojem tradicionalno sjedimo za računalom i naručujemo poklone. Dotuklo me. Tu puno, puno ima kontradikcija u toj jednoj rečenici. Mi tradicionalno, zamislite, sjedimo za računalom i kupujemo poklone. Ja ne želim da moj prosinac, ja ne želim da moje došaši, ja ne želim da moj Božić bude takav.
jasno vam je i to da danas pod krinkom tog konzumerizma zapravo se gleda i ogleda društveni status. Jer korijeni, kultura, umjetnost, znanje toliko nisu važni koliko je važno ono što imaš, što posjeduješ. Ako želiš doći do toga, onda moraš podići svoj društveni status. Zamislite sebe kao malo dijete, pa i danas ćete se naći u toj situaciji. Zapravo, radost je dok ne dođeš do te stvari. Kad dođeš do te stvari, kad si je kupio, ta radost i ta nit radovanja na neki način ode. A tako i kod velikih stvari, nije to samo kod igrački. Šta mi radimo s time? Podižemo sebi samopouzdanje? Moguće, ali to opet vrlo kratko traje. No opet ćete i vi vjerojatno reći, a kako drugačije živjeti? Kako ja mogu drugačije živjeti? Pa danas ko nema mobitel? Danas ko nema laptop? Tko nema naočale u Splitu? Molim. Je li to status po kojoj se mi prepoznajemo? Naočale su tipičan primjer, je li tako? I onda tako kroz ovu priču potrošačku, kroz priču kupi, dolazimo i do našeg Božića, do iščekivanja rođenja našeg Isusa i pitamo se često zašto zapravo samo o Božiću pričamo po nekim simbolima. Evo sad bilo koga od vas da pitam na što vas asocira Božić, svatko od vas će se sjetiti nečega. Evo, a ja ću sad vama kratko samo kazati Božića iz mog djetinjstva. Vrlo kratko, ja sam to ovdje nabacala. Ja se naravno sjećam Božića iz mog djetinjstva. Tada se nije glasno slavio Božić. Pjevali smo i slušali sam, zapravo ja sam slušala pjesme Božićne prigušeno. U crkvama su se pjevale božićne pjesme. Sjećam se tako Svete Lucije, zato što u kraju iz kojeg ja dolazim, iz okolice Zadra, Sveti Nikola se nije slavio. Nisam znala što je advent, uvijek se zvalo došašće, zapravo i sad tako to zove, ali danas svi zovu advent, pa onda je advent očito i ušao i u moj rječnik. Sjećam se igara koje smo igrali, sjećam se tih malih poklona za Svetu Luciju koje bi dobijala. Moram priznati da današnjeg gledišta kad to promatram, praktično je to bila neimaština. A čini mi se da smo živjeli bolje od naših susjeda i mnogih drugih tamo u mom mjestu. Ali ona mandarina, 3 kikija, ne kesica kiki bombona, nije to bilo moguće dobiti. Ili pokoji orah i bajama, smokva koja, to je ono što bi ja našla ispod kušina. I to je bila velika radost. Tog se sjećam jako puno iz djetinjstva. I tih igara sa bajamama, orasima, tog se jako puno sjećam. Zajedničkog razgovora, obitelj za stolom. Koliko god je to bilo tada, u to vrijeme drugačije na način da se nije vanka slavilo. Dakle, čini mi se da je puno bilo važnije tada biti. Jer rijetki su oni koji su mogli imati, a oni koji su imali očito nisu ni slavili. Božić kakvog se ja sjećam. Znam da i vi svi imate svoju priču što se djetinjstva tiče. Eto, došlo je vrijeme do šašća. Kaže neki, pričitan u novinama, govori nakon 2 mjeseca adventa, zamislite vi to, nakon 2 mjeseca adventa skupljamo podatke o tome koliko se potrošilo u prosincu, što se najviše kupovalo, što to troše Hrvati, što to troše ostali građani Europske unije, što troše ostali građani svijeta. Jasno da se uvijek pitamo. I sad si u muci. Šta kupiti? Kome pokloniti? Jer kad danas se svima poklanja, to je normalno da se poklanja. Jeste primijetili da došašće traje puno duže nego, ili počelo je puno prije nego je prošle godine. Svake godine, dan, dva, tri prije. To vidite po izlozima, jer to je to. To je konzumerizam. Jer je industrija
shvatila da kroz Božić zapravo može ostvariti ogromne zarade. Ogromne zarade. Jasno, očito smo i mi plodno tlo, jer kupujemo, uhvaćeni smo u tu zamku i pokušavamo zaista na neki način, ajmo tako reći, biti kao i ostali. E što to znači biti kao i ostali? Jel to znači da zaista moramo samo trčati za određenim stvarima ili stati i razmisliti o tome što mi je u životu važno? Vidite, tu svakakvih se sad aktivnosti ili svakakvih misli se vrti svima po glavi. Kako što bolje dočekati Božić? Nigdje u tim našim mislima, recimo, jel, ovdje što sam ja nabacala, ne vidimo primjerice neke stvari iz crkve ili o Bogu ili o rođenju Isusa, nego mi percipiramo Božić kroz ono pripremu kako ćemo mi što bolje, čistije, s punim stolom, sa jasno različitim delicijama dočekati Božić. Kako kupi poklone kojima ćemo neke ljude razveseliti. Već mi je pun kufer, pravo tako da kažemo, prosite na izrazu, a imamo te popularne advent tamo, jel? Popularni advent u Beću, advent u Salzburgu, a u najnovije vrijeme najpoznatiji i po internetskim portalima najbolji advent u Zagrebu. E, tako da to je nemoguće ne znati, jel? A jasno, vidiš li, tu su i kućice, teško da ću se njih riješiti, doćemo mi i do kućica. Ovako, nekoliko podataka, što se to po podacima onih agencija i onih kuća koje se time bave, što se to najviše troši u prosincu? Osim jasno hrane i pića, vidite vi tu, ima čitav dijapazon stvari koji nigdje se ne govori o tome koliko to košta. Nigdje se o tome ne govori. Čovjek, ovisno o svom budžetu nekakvom, on će si priuštiti da kupi nekome nešto i pokloni. Ta poklon mu čini neku radost. I nije poruka, vidjet ćete, moja i cijelog ovog predavanja, da ja kažem nemojte kupovati, pa ja sam prva koja kupujem. Ali je bitno imati neku mjeru u svemu tome. I onda ovako zapravo svake godine vjerojatno razmišljate, kupuješ, ubijaš se i kažeš ma neću, do godine tako. I onda dođe sljedeća godina i još gore napraviš nego što je bilo prethodne godine. Samo pogledajte na jednom primjeru u Hrvatskoj koliko se zarađuje od prosinačke potrošnje. Ili kako oni kažu, od adventske potrošnje. To su milijarde kuna u Hrvatskoj. I ako je vjerovati onima koji procjenjuju rezultate, onda će se desiti da u ovom prosincu Hrvatska nakon 4 godine potroši više nego što je tada, dakle, unazad 4 godine radila. Da ne govorimo šta je to bilo 2008. Vidite šta su to bile brojke, od 12,5 milijardi kuna u mjesecu prosincu se po rezultatima trgovine na malo potroši. 12,5 milijardi kuna. A za ovu godinu se očekuje 11,5 milijardi. Za vašu informaciju, to je 3 milijarde više nego inače drugih mjeseci. Vidite koliko je to važno. Zamislite jadne ljude u trgovinama koji moraju raditi i dan, doslovno i noć, jer mi se sve produžuje, tu su vikendi, oni, pitanje da li se raduju svemu ovome. Jer su njima zapravo to najteži dani u godini. To su ti podaci. Evo sa nekoliko sličica, samo malo da dočaram, ajmo reći taj duh kupiti. Evo jednog pitanja. Jesmo li napunili vrećice i čizmice? Jesmo li okitili drvce? Vidi stampeda. Imamo li dovoljno novca, misliš se, za sve kupi? Svi negdje trču, svi sa kesicama se guraju. Bože moj, hoću li sve stići?
Em šta moram poklone kupit, moram i očistit kuću, moram pripremiti pašticadu, zamijesit fritule, napraviti bakalar, spremiti 10 vrsta kolačića, odniti baki, djedu, prijateljima, doće mi ovi prijatelji, jesam kupila šampanjac, sada i tako dalje, i tako dalje. Dobro je. Sve sam kupila, još samo treba platiti, jel? Jasno, i po tome smo poznati. Postoji kartica i mi s tom karticom vrlo često živimo iznad svojih mogućnosti. Ali došao si do stvari, ti si se, ajmo tako reći, momentalno napunio samopouzdanjem. Evo sad da vidimo šta je to glavno u Splitu u vrijeme adventa. Ajmo vidjeti šta je. Čućete to, pitaju i na televiziji, često su ankete. Po čemu vi prepoznajete Božića? Kaže, po kućicama. U Zagrebu je prekrasno, ali vi nemate kućice. I moram priznat, studentima često pričam i oni kažu, profesorica, ali ne ide se samo na večer na kućice. Treba otići i preko dana. Ali očito je, te kućice su zapravo artikulacija Božića. Oko kućica se okupljate, oko kućica se radujete. Očito je to. To vam stvara sada sreću i zadovoljstvo. U redu. Zašto ne bi? Ali ja ipak mislim da ima još neka pitanja koja su vama za vrijeme sad pripreme za Božić također važna. I hvala Bogu da je tako. Crkve su pune u jutarnjim satima. Tako da, osim što se pita jesi li bio na kućice, pita se jesi bio na zornice. Je li istina? Prema tome, teško je, znate, teško je generalizirati ili kazati sad sve to u tom potrošačkom društvu ništa tamo ne valja. Ili taj konzumerizam, ništa to ne vrijedi. Moramo se svi boriti protiv toga. Teško je, mi živimo u 21. stoljeću, tehnika i tehnologija je toliko napredovala. Apsolutno sve iz dana u dan se razvija. Pa ne možeš ti ostati sam na svijetu. Ti moraš biti i živjeti kao dio tog svijeta. Znači, prihvatiti sve te novosti, a da bi mogao sudjelovati i raditi zajedno s ostalima, naravno da moraš to i uzeti, i naučiti, i mijenjati, i razmjenjivati sa ostalima. Budući je vrijeme za predavanje ograničeno na 15 minuta, pa ima Don Tomo kasnije opet 15 minuta, onda ću ja ovako dati jednu poruku za kraj i jednu moju čistu poruku. Dakle, nije moj zadatak bio da ja vama pametujem o tome treba li ili ne treba kupovati. Treba li se i tom izvanjskom radovati? Zašto ne? Neka je poklona. Ako ti poklon čini radost, poklanjaš nekome kome, ko ti je drag, želiš ga na neki način razveseliti isto tako i ti voliš kad dobiješ poklon. To znači da netko misli na tebe, netko ima pažnju nekakvu za tebe, ali imajmo mjeru u svemu tome. To je ključno. Imajmo mjeru. Znači, inače sam profesor iz računovodstva, tamo vam je jedna bilančna ravnoteža, ključna ravnoteža. Pa onda, nađite si sebi ravnotežu između kupiti i biti. To je jako, jako važno. Jel? I konačno, ta moja osobna želja koja ide svima vama, onda zajedno i meni i svim ljudima ovog svijeta, što je normalno. Dakle, u ovo vrijeme napunimo se s tom nadom, radošću, ljubavlju i mirom. Uostalom, to su naše svijeće koje palimo kroz ovo došašće. Radujmo se zajedno sa svima ostalima i budite mi zdravi i veseli i neka vam je čestit Božić i sve najbolje u 2016. godini. Hvala lijepa.
Zahvaljujemo se profesorici Ramljak. Kad smo već kod kućica, ja se moram pohvaliti da ja imam vrlo adventskog psa. On je cijelo vrijeme u kućici. A kad smo već kod poklona i kod ekonomije, možete poslije susreta, vidit ćete tamo na izlazu, ima jedan štand, prodaju se CD-ovi adventskih pjesama, to jest bar bi trebali, tako da mi išao reka, pa onaj ko nema ideju za Božić može kupiti CD, a onaj koji želi izdvojiti ipak malo više para, ne može naravno provući karticu, ali može dati 200 kuna za taj CD, pa će biti skuplji i bolji. Tako. A sad na nas slijedi filmić, dobri stari poznati Božo i Dugi. I Baru, šta si mi ove godine ukrao za Božić, a? O Bože, ove godine je bilo lipo. Za tebe sam ukrao pasa i ruksak. Hvala, pas je ludilo, bit će i laja, a? Da, laje. Ko je mali? A šta ću, bija ruksak na njemu? Mali, ja ću ja. Je Bože, dobar je ruksak i ovaj pas, pogledaj, čak je pravi, vidi ga. Ne mogu ni ja virova, gledam ga, stari šov je. Ovi, dragi, nisam ti ništa ukrao, nemoj se ljuti, molim. Ni fritulicu, ni sarmicu. A šta ću, dragi, nisam stiga, ti vamo, mogu ti ukras ovi šleper, ti to ne znaš, onako vozi, zabit ćeš se negdje, da sam ja kriv. Gledam, šetan ova čuda preko grada, dragi, ove kućice, ovi šovovi, šetan preko prokurativa, Bajamont i tamo svi me znaju više, ne mogu ni ukrasti, totalni je šov, pari, ono, povecava rasprodaje, brate, užas, ono. To ti je tako kad živiš u glavnom gradu Hrvatska, zamisli da živiš u Sloveniji, onaj njihov glavni grad, Slavonski Brod, brate. Šta je dobar, dragi, vrh. Dragi, ne znam ću ga nazva Rudolf ili Pelkior Maltazar i Bošpar, a? A zvaću ga kako god, ajde, šta opalim u ta četiri, vozit ću se malo... Odazvaće se. Nema, brate, više ništa ni za puni, jedino mi je tamo ono napeto možda u onoj torcidinoj kućici uleti, uzet taktaše dres i ono, čao, Bosna, razumiješ? Je. Malo bobo. Pa mogla bi ja ukrast onda taj dres curi za poklon. Ajme, ona je u zatvoru. Ali jedino ću tako ja moći s njom dočekat Božić u zatvoru. Da, ne umi, Barut, molim te, te romantične šeme, šinit ću te, odi umore, ono, pa mi udaraš selfie s bilica za novu godinu. Ne. Me, majko, ja nisam ništa svoje punija. Ne, me ubit će me, što ću sad? Hoću da pasa, što ću? Ništa, Bože, ova, idem sad doma već, razni počinje samo u kući, pa čućemo se, aj, vidimo se. To, Mangupiću mali! Koji dobar plan! Slušaj, dragi. Oni u samom kući su vatali bili maloga, nemoj plaka. Nemoj plaka, daj sad, nemoj plaka, slušaj. Nemoj plaka, nemoj. Slušaj, ali pravni predobar. Znači, oni su bili njega vatali, tako. Oni njima biža, oni njih iz Lema na kraju. Mi nećemo biti debili kao na dva debila američka, nego ćemo mi, oprosti, ja. Nego ćemo mi dok on biži, onda ćemo pokrat cijelu kuću, drage. Razumiješ, onda možeš ako me da poklonim. Možeš ako me da poklonim. Ljubite, brat, Božo, ovo je predobar plan. Umićemo, sve ćemo pokrasti, molite. Don Mišo, ti ste, vratite se. Viš, brate, znači, njegovi su namisika. Po ure imamo vrimena za ući unutra, znači izni sve, me razumiješ, znači hoću da je namještaj odi po ulici, znači sve da smo izni. Ima ja plan. E, dođi Rudolf, pa Melke, dođi, Baltazar, dođi, čuješ? E, to je to. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, all this time. Traš, kure, zatvori. Ko je ono? Mala maca, maca. To je pas debil. Možeš li ono da ne
treći se, Božu, sa šibicom ovu najveći kotema svijetu provala, kamoli, aj pomozi, ovo. Ajde, daj. Opa, čestitari, a? Hoćete ući malo na Božiće kolače? Mislija sam da će vas biti više. Idem sekundu već, a? Kradi, gradi, sve šta kona. Pa nije, Fanzo. Božo, zapiča sam ga. Imate ručka današnjega tamo u pešnici, uzmite slobodu. Osjećaš ure. Bože, vidi koji lijepi privjesak. Ova mala televizija je moja. Bože, nosi je, Bože, nosi. Ovo ćemo, Bože, prodat u pola cijene. Ne morate tako frižider čupat, imate karijel u drugoj prostoriji, slobodno uzmite. Šta je ovo? Čekaj, ako je ono bila televizija, ovo je ovo? Ovo je neka zanavka, maci, znaš. Spus, kušit ću ja. Prijem, samo povore ovo. Ma nosi, bre. A, šta je da je, aj. Ma bit Božića vam je biti, a ne kupiti ili u vašem smislu ukrasti. Dragi, aj udri jedan selfie na ovom kauču prije nego ga iznesem, ovo. Pa, Rudolf, vas mi nisi, aj. Dobro, vi dođite kod nas za Božić, imat ćemo neki ručak, večeru, šta već. To je bit Božića, družimo se skupa, nije problem. Šta on govori? Pa Božo, dobro on i kaže, šta? Pa je, imaš pravo. Trebali smo ići prvo na drugi kat, pa na prvi, onda bi bilo lakše iznosio. Nema veze, idemo sad po gori, pa idemo sve. Pa, Rudolf, Rudolf, idemo. Filmić, a sad slijedi nastavak predavanja, sad nam stiže don Tomislav Čubeli. On je inače, znači, katedralni župnik i on će nas sad malo govoriti o onome biti, a ne kupiti. Pa ga poslušajmo. Dobro večer svima i najpoštenije da prijeđemo odmah na temu ili sadržaj. Tema je poklon kupiti ili biti, meni bi bila tema naglasak na biti, odnosno da pojasnimo kako biti čovjek. Živimo u svijetu koji se shvaća pojmovima moći i bogatstva. To je sve prisutno. Rijetki su oni koji se toga odriču. Nakana suvremenog čovjeka je zadovoljiti sve postojeće potrebe, probuditi još nepostojeće potrebe i tako čovjeka odvući od duboke težnje za ispunjenim životom. Proizvođači znaju što nama treba. Proizvode, propagiraju i udovoljavaju našim željama. A mi dođemo, uzmemo, platimo i nosimo kući. No ne bi bilo ništa neobično da pod pojmom Božića ljudi motiviraju i potrošnju i kupnju. I to nam zvuči nevjerojatno. Ali ide. I zato potrošačka industrija u ljudima budi želju za posjedovati i imati. Nekontrolirano, neograničeno i zanimljivo sve nam treba. Zato u shopping centrima čuju se božićne pjesme, nude proizvodi pod božićnim atributom, pozivaju nas da darujemo za Božić druge ljude, okićene jelke, svjetlucaju lampice, ali nevjerojatno, nigdje Boga. Čak nam u jaslice stavljaju darove za poklon. Puno pridjeva o Bogu i Božiću, samo njega nigdje. Zanimljivo, neke od država preporučuju ne čestitat Božić,
ali potrošački i može i poželjan je. Kada kupnjom ispunimo svoje želje, negdje ispod svega ostane duboka praznina. Kupovna moć kao da izgubi svoj sjaj, jer nam ne može nadomjestiti blizinu, prijateljstvo, dobrotu, ljubav i Boga. Osjećamo kao da nam je netko opljačkao čovještvo. Ali kršćanstvo nije borba protiv moći, niti borba protiv bogatstva. Ono otvara oči za život izvan dometa ljudske moći. Vi ste mladi ljudi, pred vama je život, pa pomozite i nama razmisliti. Bog koji dolazi razbija okvir koji sabire ili skuplja i uvodi neki drugi kriterij. To je Bog koji u Isusu Kristu postaje čovjekom. Razdaje se, daje se, otkriva drugoga i samog sebe razdaje. Zašto? Ni zašto. Iz čiste ljubavi, iz čistog uvjerenja. Tako mi i svijet skupljamo, a Bog se daje neograničeno. Moderni čovjek promatra svijet u okviru posjedovanja, predstavljamo se po onome što imamo, ne tko sam kao čovjek. Tko je ovaj čovjek kad pitate? Pa kako to ne znate? To je onaj koji ima, pa nam nabraja puno stvari po kojima bi ga trebali prepoznati. Od mene pa naprijed, potrošač je vječno dojenče koje uvijek za nečim plače, za svojom bočicom, automobilom, televizijom, kompjutorom, mobitelom, putovanjima, avanturama. Mnogi mladi ljudi su potrošači života. Moderna nedjelja je dan zabave, potrošnje i bježanja od samog sebe. Ono što imam i ja, postali smo stvari. Čovjek posjedovanja i bogatstva misli da on vlada bogatstvom. Ne, bogatstvo vlada s njim. Kako ćete znati? Pokušajte se odreći, pa ćete vidjeti ko je kome gospodar. Tako čovjek, ali kako Krist vidi bogatstvo? I kako se on susretao s tim? Ako je već suvremeni čovjek onaj koji zgrće, koji stječe, koji skuplja, koji krade, kako smo vidjeli na filmu, koji štedi i kupuje, kako to da kupuje ono što ga ne čini ispunjenim? Zanimljivo. Sve kupimo i prazni ljudi. Kako to da nije nabavio stvari koje ga čine sretnim i radosnim? A naše želje i čežnje ne zaustavljaju se. Nemaju one namjeru stat. U stilu života imati ostane praznina. I ona traži ispunjenje. Mi nismo htjeli prazninu, ali ona je naša. Čovjek istisnuo biti da može imati. Tamo gdje je praznina nastala gubitkom smisla, dobrote, ljubavi, voljene osobe, iskrenosti, zanosa, e tu je dolazak Boga poželjan. Ali svijet se trudi, svijet je brz, spretan, vješt, trudi se popuniti prazninu potrošnjom, novcem i kupovnom moći. I opet nam istisne ono biti čovjek. Posjedovanje ili imanje, to je kao uljez koji izmiče našoj kontroli, zaobiđe nas i nadmudri sve naše strategije. Od unutarnje praznine bježimo upravo stoga što bi se u nju mogao ušuljati živi Bog koji postaje čovjekom, piše u knjizi Težina i milost. No, Isus Krist vidi
bogatstvo drugčije nego čovjek. Svijet bogatstvom obećava slavu i ime. Krist obrnuto. Kod Krista bogatstvo skriva čovjeka. Od bogatstva po Kristu čovjek se ne vidi, a vidi što ima. Nitko me kao svećenika u 38 godina nije pozvao dođite mi vidjet obitelj i djecu, nego stan, namještaj i što sam napravio. Čovjek koji ima, koji je bogat, ovdje mi se čini ključ, nije grešan zato što ima. On je grešan jer ne treba nikoga nego ono što ima. To je problem. Ne trebam čovjeka, trebam stvari. Zato postajem imati, a ne biti. Svijet vidi samo onaj tko je potreban drugoga. To je razlog za biti čovjek. U svijetu ovog stila nije lako razumjeti drugčiji životni odabir. Nije lako shvatiti drugčije organiziranje života. Vi koji ste ovdje mladi ljudi večeras, ja rado vjerujem da ste drugčiji. Da imate u svojoj srži i ono što je motiv biti čovjek. Razumjeti da ima ljudi koji žele odmah od moći, da ima onih kojima je stalo do životne istine, rado vjerujem da pripadate toj populaciji mladosti. Ali, ako čovjek hoće biti čovjek umjesto u stvari, treba ulagati u odnose s ljudima i Bogom. Jer preko odnosa s ljudima dolazi se u odnos s Bogom. Ne posjedovanje, nego odnosi, relacije, dijeljenje. Ne stvari, nego odnosi. Isus Krist je mjerilo, a ljudski odnosi pokazuju bivam li čovjek i je li i koliko je Bog živ u životu. Završni dio. Isus Krist i mladi čovjek ili kako biti čovjek. Da skratim. Mladosti. Nije riječ o tome da ne smijete ništa kupovati, što je gospođa Ramljak sjajno naglasila. Riječ je o nečem drugom. Vi ste, gravitirate crkvi, sjetite se Markova teksta, kad mladić dolazi Kristu, dakle mladić dotrči Kristu, to znači žuri mu se, ima ga nešto bitno pitati, došao je na pravu adresu do samog Boga i mladi čovjek, zamislimo, koji je bogat, ima sve. On trči za siromašnim Isusom Kristom koji nema ništa. Bogati mladić koji ima sve traži rješenje za život od Isusa Krista koji ne posjeduje ništa. Riječ je o iluziji da se sve može kupiti. Mladić koji dolazi Kristu, bogat, ne osjeća se ispunjenim, a poštuje svih 10 Božjih zapovjedi. Gleda Krista u oči i ne laže ga. Mladić pita Krista Boga kako živjeti, kako se ponašati kroz život da mi život ima smisla, da dobijem život vječni. Dakle, mladić sjajno shvaća, živjeti se može tako da ne uspijem biti čovjek po mjeri Boga. Mladić izvrsno zna da o sadašnjem trenutku i načinu života ovisi ono što je smisao i vječni život. Zato mladi čovjek ne odgađa pitanje i on traži učitelja. Mladi čovjek danas, on ne traži učitelje. On oponaša uspješne živote. U živote mladih dolaze skriveno prihvaćeni i uspješni uzori. Rijetki su oni koji traže smisao života, a puno je ljudi koji traže kako imati uspješan život. Mladić je imao uspješan život koji se je susreo s Kristom, ostao prazan.
Mladić je zapovjedi ispunjao, ali je njegov život ostao neispunjen. On živi s osjećajem praznine i ključ naše teme za biti čovjek. Isus Krist poziva mladog čovjeka da ostavi sve što ima, proda i ide za njim. Zašto mladog čovjeka? Zato jer smo mi stari otvrdnuli. Zato jer se mladi čovjek još da oblikovati. Zato jer mladi čovjek stvara svoj identitet. Zato što u mladom čovjeku sazrijeva vjera u Boga. Kao da mu Krist kaže, slušaj mladiću, ovdje je veliki rizik. Ovdje je prijelomni korak za tvoj život. Što znači? Religiozna praksa nije dovoljna. Primit sakramente nije dovoljno. Bez odnosa s Kristom i čovjekom to ne znači ništa. Ne ispunja nas izvana uređen život. Puno ljudi ima lijepe kuće i namještaje i posjede, ali u životu neka provalija, neki procijep, neka muka. Dalje, ne ispunja nas uređeni posjed. Ne ispunja nas oblikovano vrijeme da mu znamo ritam kad što radimo. Ne ispunja čovjeka uređeno bogatstvo. Izvanjska disciplina je u redu i treba, ali ona ne ispunja dušu. Nutrina ispunja odnos. Problem je da bi se slijedilo Krista, on traži od mladića, slušaj mladi gospodine, otkloni imanje. To je biti čovjek po Kristovu kriteriju. Na poziv da Isusov da sve ostavi, mladić što radi? Odlazi. Odlazi. Razlaz bez riječi. Ne kaže mladić Kristu, slušaj, tražiš previše. Sluti mladić da je Krist na istini. Sluti mladić da bi to imalo smisla. Nije učinio. Svatko ide za svojim svjetonazorom. Razlog. Mladiću se ispriječio između njega i Krista veliki metak. Ne vidi dubinu Boga. Nije sposoban biti čovjek ako to ne prijeđe. I metak nije bio vidljiv kad ga je trebao razdati. Nitko ne zna koliko je ovisan o onome što ima dok ne dođe pred granicu da sve ostavi. To je razdjelnica koja pokazuje je li želim imati kao čovjek ili biti kao čovjek. Nema još dugo 2-3 minuta. Ja se sjećam na jednoj drugoj župi. Bio jedan mladić koji je komunicirao s opijatima, drogom, i sad dugo smo razgovarali, on to neće da prizna, onda nekako stisnuo riječima. Kaže ja njemu, dobro, kad si ti shvatio da si upao u drogu? On je rekao fenomenalnu rečenicu. Onog trenutka kad sam se htio osloboditi, vidim da ne mogu. To vam je pokazatelj. Dakle, mladi ljudi i ljudi inače, sve bi mi, sve, ali kad treba nešto pruži ruku, e teško ide. U zaključku. Mladić koji je došao Kristu, došao je radostan i kazao zašto dolazi. Kad je mladić odlazio od Krista, ništa ne govori. Ni riječi. Strah na licu od gubitka onog što posjeduje. Čini se da je pitanje o smislu života njemu bilo vrlo važno i vjerujem i vama izuzetno važno, ali se pokazalo da nije najvažnije. A za biti čovjek po Kristu, to je najvažnije. Čovjek može samog sebe prevariti. I mi to činimo elegantno. Misli i govori da mu je važno jedno, a nešto drugo nas drži nemoćnim. To nas priječi biti čovjek. Mladi čovjek mislio da se poznaje, sada je otkrio da mu je trebao susret s Kristom kako bi se spoznao.
Dakle, probajte dovesti Krista blizu, bolje ćete ga vidjeti, bolje ćete sebe prepoznati. Zato vam svi shopping centri sve priznaju od Adventa i Božića osim Boga. Jer oni znaju kad bi doveli Boga tu, ponašanje bi bilo drukčije. Oni su majstori, mi bez kriterija šetamo, hodamo i punimo džepove. S druge strane, priznaje Kristove riječi. Mladi čovjek priznaje Kristove riječi, ali ne njegov kriterij i ne njegovu osobu. Odlaskom od Krista, završavam, odlaskom od Krista problem nije razriješen. Na potezu ste vi. Isti je Krist, isti kriteriji. Novi mladi ljudi na pozornici za oblikovati svoj identitet vjere. Mladić u susretu s Kristom, gledajmo ovo, sve zna, a ništa ne mijenja. Vi sjajno znate što bi trebalo, teško mijenjate. Mladić je zavezan i paraliziran onim što ima. Suvremeni mladi čovjek paraliziran svojim navikama, ne može drugčije. Stanje njegove biti ima sve, mogao bi sve, a ne može ništa. Posljednje, Isus Krist nema imovinske kartice, nema nekretnina, nije rođen na kraljevskom dvoru, opraštanje mu neograničeno, ljubav prema neprijateljima neupitna, dobrota bez granica, uzeo križ, siromašni, bolesni, žalosni, progonjeni, to su njegov prioritet. Oni će jedno meni i vama biti suci za vječni život o kojem mladi s Kristom razgovara. A mi smo se na njima obogatili i to trošimo. Sve su to zahtjevi, izuzetno teški zahtjevi koje Krist stavlja u bit svog programa. Ako želim biti kršćanin, Krist ne nudi alternativu. Ili ja na prvo mjesto i ti ako želiš biti čovjek, sve drugo u drugo mjesto. Ne omekšava Krist svoju strategiju ni taktiku. Zato se rodio, za takvo uvjerenje živio. Uočljivo da je pravi Bog i pravi čovjek, ne posjeduje ništa, nikad nije bio gladan i hrani ljude cijeli život. Isus nudi čovjeku sasvim drugu logiku. To je bit čovjek. Kako? Idi, prodaj, podaj siromasima, odreci se i Krist otkriva, preostaje nam ili nedostaje jedno. To je logika Boga. Riješi se onoga što imaš. Daj. Ne držat mrtvi kapital. Zato odbaci sve što ima što ti smeta na putu čovještvu i Bogu. Odbaci, od svega se tog treba znati distancirati, podijeliti s ljudima oko nas i vrijeme, i zdravlje, i talente, i istinu, i dobrotu, i iskrenost, i prijateljstvo, i Božje darove, i Boga, i karakter, i osobu, i ljubav, i altruizam, i žrtvu za druge, i sućut. To se mladosti ne kupuje, to se živi, to biva čovještvo. Isus nije protiv imanja, nego je zato da se podijeli onima kojima će poslužiti. I što meni i vama ostaje? Sve se dobije samo drukčije. Ispunili bi smisao, svjetonazor imati je poželjan i često razoran, ali ne odustajemo biti čovjek je poželjno, teško pokušavamo, brzo odustanemo, a Krist tome nije ostavio alternativu pa je izravan, ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Stoga, lijepo je učiti o Kristu, još ljepše je učiti od Krista. I ako čovjek pritom od Krista nešto nauči, i ako nauči to da treba biti čovjek, onda je to veliko. Hvala lijepa i sretan vam Božić.
Hvala našem don Tomislavu na predavanju, također hvala profesorici Ramljak. Sada ide pjesma. Dok ide pjesma, hostese će podijeliti papiriće za pitanja, pa ako neko ima pitanje. I to je to. Ja ću moliti profesoricu Ramljak i profesora da mi se pridruže. Sjednite. Prije svega još vam jedan put hvala što ste se odazvali na naš poziv, dok naše drage hostese kupe pitanja po publici. Amo mi lagano kreni s pitanjima, ali imamo par pripremljenih. Pitanje je upućeno vama, gospođo Ramljak, i vama, don Tomislave, kaže. Kako bi se vi osjećali kad bi na dan vašega rođendana vaši gosti se skupili i svi se međusobno darivali, a na vas nitko ne bi obratio pozornost i vi poklon ne biste dobili? A ja baš imam ovaj mjesec rođendan. Zamislite da se to desi.
Pa ja nemam pojma, to je strašno teško. Kako je moguće da ti dođe neko na rođendan, a znači da si ga pozvao, nisu se sami pozvali. I ti ne dobiješ ništa. To je isto jedan znak. Očito je znak. Za razmisliti. Ja, mislim, naravno da mi ne bi bilo drago i naravno da bi plakala sigurno. Ne zbog poklona, nego zbog toga što ljudi očito loše misle o meni, ne vole me, nisam im draga. To bi ja mislila. Eto, to bi mi bilo teško, jako. Tako je, ne bi željela to doživjeti. Tako je, u datom trenutku nisu vam iskazali pažnju. Točno, točno. Šta vi pažnju kažete? Svi želimo. Tako je. To je sigurno bolno i treba na neki način i zato čovjek naći prostora u svom životu. Ali odgovorio bi jednom slikom. Kad sam ja bio maturant, recimo, sad vidite koliko sam star, to je bilo 1971. naprimjer. A? I tada je u mog župnika, koji je još živ, došao je književnik Ivan Raus. I došao je s njim jedan, čini mi se da je bio režiser na televiziji Zagreb. I sad kako se je jelo, ovaj režiser potegne rukom za jednu knjigu od stotina koliko ih je bilo, on je uzeo najlošiju. I on to malo čita i ostavi. Onda govori ja njemu šta vam se čini. Kaže on, važno je kad nešto čitate znat što i nije dobro. Tako i ovo. Da je to bolno, bolno je. Ali od te patnje mislim da taj mladi čovjek može naučiti da se to njemu nikad ne dogodi kad dođe svojim prijateljima na... Evo, to bi bilo ovako što mi se čini. A u današnja vremena radimo li mi to upravo Kristu? Zaboravljamo li mi na njegov rođendan? Možemo jedno i drugo odgovoriti. Ja mislim da ne zaboravljamo. Ipak ne zaboravljamo, neovisno o svemu tome. Tu radost koju onaj ko vjeruje u to osjeća na Badnjak, na Božić i u ovo adventsko vrijeme, u ovo vrijeme došašća, jednostavno ne može ti netko nametnuti. Ipak ja vjerujem i ja osjećam i ja ljubim tog Isusa. Tako da sve ovo popratno što se dešava zapravo meni samo uljepšava tu cijelu sliku. A moja slika ljubavi prema Gospodu i ljubavi prema Isusu postoji i ona neovisno o svim tim stvarima ne može se zatomiti. Pričali ste o zamkama, o konzumerizmu. Kako se dogodilo to da smo mi robovi tih zamki? Znači, robovi smo i poklona i darova i svih tih stvari. Robovi kako? Ako nešto kupimo, presretni smo jedno određeno vrijeme. Isto tako, imamo depresiju ako si nešto ne možemo priuštiti. Gdje je nastao problem? Eto, u tim stvarima. Jednostavno je toliko industrija i razmišljanje o tome da ako imam, ja zapravo postojim, dovela do toga da nemam više mjeru. Jednostavno ja želim još, još i još. A nismo, više puta sam malo prije rekla, mi nismo izolirani. Mi jednostavno pratimo sve što se dešava. Toliko je industrija reklama danas jaka, ona je sugestivna, ona nas nagovara. To ti je lijepo, to ti je krasno, možda meni to uopće ne treba. Ali ja želim doći do toga, jer ima i netko drugi. I tu smo isto u problemu, zato što vrlo često mislimo što će netko drugi misliti o nama, a mislit će o nama dobro zato što ja to imam, a ne zato što jesam. I tu je problem veliki. Kako smo do tog došli? Nije to došlo preko noći. Kumuliralo se, jasno da je to s vremenom, ali industrija je zapravo učinila da mi danas robujemo s tim stvarima. Jednostavno je tako. Bitno je da se mi propitujemo i to je velika stvar. Ja isto mislim da bi se i Don Tomo s tim složio. Tako, jedno pitanje Don Tomislave za vas. Kako vi komentirate činjenicu da u gradu Splitu, ako gledamo sad ovo vrijeme do Šarča, jedino što trenutno u centru grada Splita simbolizira advent
je ovaj adventski vjenčić kraj, na fontani kraj Svetoga Frane. Jaslica nema nigdje, jedino sam ih ja vidjela u čak trgovačkom centru i to Jokeru, a ostalo ništa, nikakav simbol Božića. Što reći na to? Pa dojam je da je Božić Bog koji pripada osobi i obitelji. I mislim da ako budemo očekivali na nekako na javnim mjestima, teško ćemo to dočekati. Ne mislim da je to čak neka tragedija. Ja bih jako volio da Boga i njegovo rođenje više slavimo u duhu, u srcu, u čovještvu, u obitelji, u opraštanju, u sakramentu, u pomirenju recimo. Ne mogu ja sad doći na ispovjed i kazati prvu rečenicu, ja ne govorim sa susjedom i sad se idem ispovjedati. Mislim da je to pitanje Boga i njegovo rođenje u štali, on se zapravo rađa na naše prljavštine, na naše zlo i on to mijenja. Mislim da bi Božiću trebalo pristupati iznutrine, iz samoga Boga, iz same njegovog poslanja ili misije, a ovo što je forma, ona je i lijepa i dobra i mene je strah da veliki broj ljudi dođe i ispuni nekakvu formu. Se sad sjećam kad sam bio u Trogiru, jedan mladi momak, ugodan, kulturan, onda nešto došlo u Božiću, govori ja njemu, da ne govori ime, jesi ti bio na ponoćki, pa govori slavio sam Božić, ja sam bio u kafiću. Dakle, to nema veze s Bogom. Puno sadržaja koji su vanjske pompe nemaju veze s Bogom. Pa vi dođete u bilo koji shopping, to se ore božićne pjesme, rekao bi, svi će klečat. Niko ne vjeruje u Boga, rekao, što nema veze. Dakle, mislim da vjera u Isusa Krista, Boga, treba pripadat mojoj osobi, nekako mom ulasku tu u razlog njegova dolaska. Ja rado vjerujem da kad Bog postaje čovjekom, da bit čovjek ima smisla. Evo, to mi se čini najpresudnije. A ovo drugo, je li sad neko stavio reklamu, obično će je staviti opet radi potrošačkog mentaliteta. Toga nam je više dosta. Istina. Gospođo Ramljak, pričali ste o karticama, imaginarnom novcu. Kako svemu tome reći ne? Kako se oduprijeti? Teško. Još jednu karticu napraviti. Šalim se. Šalim se, naravno. Ali jednostavno, kad je vrijeme ovako predblagdansko, onda su izlozi puni. Puni nego inače tijekom godine. Sve te nešto mami, ta svjetla, te boje, pa ta muzika, sve te nešto vabi, uzmi, kupi. Zapravo, kako se oduprijeti? Ja želim da i u mojoj obitelji na stolu bude svega, tog obilja, tako ide i pjesma. Jel? Ja to želim da bude. Međutim, opet ću reći, ne želim da to bude jedino. Želim ono što ja imam u srcu, to sa nikim drugim ja ne mogu dijeliti na taj način. Dakle, to je moje i moja obitelj i moji dragi, bližnji ljudi za to znaju. I svi mi koji se nađemo tada i za Badnjak i za Božić u crkvi, isto tako razmišljamo, ja se nadam. Jasno da svi ćemo imati taj dan ili svi ćemo imati te dane, ali i vi ovdje svi koji se znam na koji način razmišljate, Bog je u vama. Jel? Već kad ste to spomenuli, možete li vi nama otkriti svoju tajnu? Koja je vaša ravnoteža kada je u pitanju iščekivanje Badnjaka i Božića? Vi kao majka, kao domaćica zasigurno se i pripremate i pečete kolače i sve ostalo. Kako vi radite na tome da imate tu ravnotežu, da osjetite istinsku radost Božića, a da je naravno i prenesete ostalima? E sad ću otkriti nešto. Dakle, vjerovali li ne, prvi puta od kad sam se ja vjenčala, ja ću imati Božić u Splitu. Ja ga nisam imala punih 29 godina. Sve te godine Božić i Badnjak slavila sam sa svojom mamom i svojim tatom. Dakle, i sa svojom braćom. Tamo gdje sam rođena. Ove godine se čerka zaposlila, hvala Bogu. Onda radit će i za Božić i Novu godinu. Ja nju ne mogu ostaviti samu, a da mi odemo dole. Mama i tata su živi, hvala Bogu, i to je sve lijepo. Mi ćemo otići nakon toga na čestitanje, ali bit ću u Splitu. I ja sam već naručila meso kod mesara. Peći ću fritule,
Naravno da ću peći fritule i peći ću puno kolača. Bor ću kititi ovo ljeto. Ovo ljeto. Nisam to rekla slučajno, znate? Kako ona stalno, svake godine sve ranije i ranije. Znači, bor ću praviti vjerojatno sljedeći tjedan. Vidite, govorim samo o stvarima. Da. Ispovjedila se jesam. Što ne znači da još ne mogu jedan put do Božića, ali tako? Yeah. Družim se malo više sa dragim ljudima, neću raditi, to je jako važno. Biću posvećena koliko je god moguće mojim dragim ljudima, a onda znam da i dragi Bog će reći, e to je dobro, budi radosna, vesela, podijeli tu svoju radost sa drugima i mislim da je to zaista i bit Božića. Hvala vam. Don Tomislave, Zornice. U par navrata, baš kroz ovaj tjedan, bila sam svjedok priča dviju djevojaka. Jedna je pričala svoju priču drugoj i kaže ovaj njoj, jučer sam srela Maru i pitala me idem li na Zornice. I ja je sad gledam, mislim, idem. I ona njoj kaže, kako to možeš reći? Zašto je postalo sramota reći da idemo na Zornice? A nije nas sramota reći da smo bili jedno od kad su se kućice otvorile ne znam koliko puta na njima. Do čega smo mi to došli? Čini se da nije Krist na pamet izgovorio tko se zastidi mene pred ljudima, ja ću se njega pred Ocem Nebeskim. Dakle, ima nešto gdje je čovjeku muka reći da on vjeruje u Boga, da on ide na misu. Jednostavno, takvo je ozračje. Takvo je ozračje i ostalo nam je puno toga što bi trebalo nekako razmaknuti da se dođe do onog što je čistin. Što se Zornica tiče, mislim da je to dobro posjećeno, ja to u katedrali nemam, dakle, mislim da je to dobro posjećeno, sad, kakav bi sadržaj još tome trebalo dati, ljudi uvijek vole nešto novo, nešto drugčije i tako dalje, ali mislim da se za taj, za snagu vjere, treba čovjek osobno boriti. Da vi sad možete mirno reći, ja sam čovjek koji vjeruje u Boga. Naprimjer, sam na pun naišao, mladi su ljudi, njih 7-8, oni ne znaju da sam ja svećenik i nedjelja je, i sad jedan od njih, 5-6, tako, on govori da ide na misu, sad oni su valjda prijatelji, on govori, pa nemo, aj govori, pa tako da moraš svaki put, a on samo malo stade i govori, to je moj stav, to meni znači i ja idem. I on se izdvojio. Mislim da bez izgradnje osobne vjere, gledajte, uvijek mislim da kad je Krist govorio, obratite se, vjerujte evanđelju. Sve mislim da on to govorio onima koji nisu kršteni, poganima. Mao je to govorio svojim apostolima. On to govori nama, tu je ključ. Dakle, to se odnosi na nas, tu svijest treba izgraditi. Da ja mogu mirno reći, bez povišenih tonova, bez oborenih pogleda, ja sam čovjek vjere, idem to i to. Ja vam zahvaljujem, pošto smo kratki sa vremenom, zaključit ćemo. Još vam hvala jedan put što ste se odazvali. Meni se svidjelo vaše pitanje kako će izgledati naš Božić, odnosno vi ste spominjali vaš Božić iz djetinjstva, a jedno pitanje svima nama. Što ćete vi reći svojoj djeci za nekih 10 godina, kako je to izgledao vaš Božić? Mi još imamo priliku i šansu da to popravimo, da shvatimo da je došašće, da je vrijeme adventa, vrijeme budnosti, vrijeme priprave puta, priprave da se naše srce očisti, da bude spremno kada Krist na nj pokuca. A tu istinsku radost, ako primimo od njega, onda će kada otkuca ponoć i kada dođe Božić, svim našima oko nas i bližima i daljima biti jasno da je Gospodin stigao. I ta radost će biti iskrena. Stoga ne dajmo da nam ukradu Božić. Hvala vam. Evo, zahvaljujemo se Ivoni, ali normalno Don Tomislavu i profesorici Ramljak. A sada slijedi jedna zanimljivost.
Znači, kao što ste vidjeli, bili obaviješteni, kupovali one papiriće, sad će biti izvlačenje, donatori nagrađuju donatore od Marijinih obroka. Tu je jedan specijalan gost, iako sam ja cijelo vrijeme upira da na božićnom susretu gost bude Stipe Božić, a ne Dražen Zečić, koji je možda treba doći za Uskrs, ali nema veze. Ali nadamo se da će biti još susreta do Uskrsa, pa ćemo mi zovni Stipu Božića da nam on kaže par riječi. A sad možemo krenuti, evo ja ću zovni... Aha, ide pjesma sada. Gospodine Zečiću, možete preuzeti. Dobro večer, dragi prijatelji, mladi. Evo, večeras me zvali da napravim nešto po prvi put u životu što nikad nisam radio. Pa smo ipak dozvolili jednu pjesmu. Dakle, zvali su mi da budem Loto djevojka. Ja ću da ću izvlačiti, da sam rekao daj bar jednu pjesmu da se nekako uklopim u temu. Sam samo trebao gori stati izvlačiti. Evo, pažljivo sam slušao biti ili kupiti. Znam, sve razumijem, ali ajte moje punice i ne kupi. Sve ja to znam, ali kako? Sve ona razumije, vjeruje, ima nekakvu duhovnost, ali ajde moj kupiti. Evo, biti ili kupiti, odabrao sam jednu pjesmu. Obično mi ljudi u životu govorimo kako bi drugi trebali, znate. Ova je ovako, ova je loša, ova je još gori. Vidi kako je onaj napravio, nikad ne gledamo sebe. I imam jednu pjesmu koja bi bila primjerena za večerašnju temu, zove se Malo je. Nisam tražio ništa više nego imam kao drugi. Malo sreće i ljubavi kao svi ostali ljudi. I nisam molio Boga da baš previše mi da, samo da budem jedna među jednakima. Imam sve. I umalo prevari sve svoje bližnje i zavolja te želi bez imalo grižnje. A Gospod kaže da si si ne preliči stol, jer ošeti ćeš opet isto da je ljubav samo bolesti bol. Gospod kaže kad si sin ne prevrći stol, jer osjetit ćeš opet isto da je ljubav samo ponost i bol. Malo je, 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 ili tražimo više. Pozdravljam sve u ime Marijinih obroka, organizatora i koordinatora božićne humanitarne akcije Donatori darivaju donatore. Na početku ću izreći kratke zahvale.
Hvala volonterskom centru SKAC ST. Hvala pastoralu mladi Splitsko-Makarske nadbiskupije na čelu sa don Mišom Provićem. Hvala Hrvatskom nadzemlju. Hvala studentskom centru Split na čelu sa Gordanom Raus. Hvala bogoslovima Franjevačke provincije Presvetoga Otkupitelja. Hvala svim žutnicima, Joker centru, restoranu Remont i tako dalje koji su nam omogućili mjesto i pozvali nas i omogućili nam da doniramo. Hvala svim medijima koji su nam omogućili prostor. Hvala pjevačima Marijanu Banu i ovdje prisutnom Draženu Zečiću. Velika hvala naravno svim donatorima koji su nam omogućili da se ova akcija održi sa doniranjem različitim iznenađenja koje ćete vidjeti u nastavku. Naravno, najveća hvala posebna ide svim volonterima koji su gorivo i duh uvijek bili i biti će i jesu svake akcije. Ako sam koga zaboravio, nije bilo namjerno, a samo još jednom želim pozdraviti ovdje prisutne koordinatore ove božićne akcije, pa molim vas jedan pljesak za njih. Može. Maknite se samo. Ovam. Dakle, Marijini obroci, oni su, za one koji ne znaju, međunarodni karitativni pokret kojem je cilj da svako dijete na mjestu obrazovanja ima jedan obrok dnevno. Marijini obroci dobili su ime po Mariji, Isusovoj majci, i koja je Isusa odgajala u siromaštvu. Jel? Isto tako važno je spomenuti da Marijini obroci sudjeluju sa svim vjerama, ateistima i svima donose hranu i školovanje, dakle, i svim vjerama i ateistima i nevezano kome. 59 miliona djece širom svijeta svakog dana izvan škole. Ako ne picaju, ne. Ne misli se na picavanje. Dakle, samo sekund. Gdje je mikrofon? Daj mi mikrofon. Ja. Ako bi djecu Marijinih obroka došli u školu i pitali ih zašto ste u školi, oni će odgovoriti zato, neozbiljna je situacija, zato što je hrana tu. Oni ne bi došli u školu da nema hrane, ali to je ozbiljna stvar. I tako ih privlače u školu i jedna izreka stara mudra narodna kaže: dajte čovjeku ribu, na hrani ćete ga, naučite loviti ga ribu, na hrani ga za čitav život. To Marijini obroci kažu, hrane rade. Dakle, donose im hranu svakog dana na mjesto obrazovanja, te ih tako omogućuju da se obrazuju i naprave nešto za užu i širu zajednicu. Može dalje slajd. Marijini obroci u ovom trenutku... Pa samo radi svoj posao. Dobro. Marijini obroci u ovom trenutku prehranjuju na mjesto obrazovanja 1,035,637 djece. Marijini obroci Hrvatska u ovom trenutku 10 kuhinja prehranjuju preko 11,000 djece. Ono što je za nas specifično je kuća Dalmacija u Hrvatska u Beninu gdje se prehranjuje preko 600 djece. Može dalje. Cilj ove humanitarne akcije bilo je informiranje ljudi o Marijini obrocima kao i povećanje djece koje primaju Marijine obroke, te naravno nekakva iznenađenja za donator ove humanitarne akcije. Može dalje. Sada ćemo započeti sa izvlačenjem naših sretnih donatora. Može? Može. 12. iznenađenje je promjena baterije sata. Naime, došli smo po donaciju urara, odnosno gdje se prodaju satovi, i pitali smo čovjeka možete li nam dati donaciju. On je rekao može, očekivali smo sat, došla je donacija, mala baterija, ali sve je to bitno, mala djela čine čuda. Možete pročitati? Pa ne mogu, ne. Može. Ja sam samo hostes. Dakle, ovu nagradu dobio je Ante Lekšio i čestitamo mu. Može dalje.
Može pljesak. Dođi, dođite. Dodaj tamo. Naši koordinatori sve odmah stavljaju na Facebook da bude transparentno. Dalje, 11. iznenađenje je šišanje kod frizerskog studija Connect, koje je darovala Ivana Leskurić i hvala joj. Dobila je Miona Tokić. Je li ovdje prisutna? Može pljesak za Mionu Tokić. Iduće. 10. iznenađenje je u kickboksing. Možda sam mogao uzeti ja nagradu. Prije 30 godina koristio sam četku. Prije 10 godina sam koristio češaj. I još samo godinu dana i treba će mi samo krpa. Zato dajte mi tu nagradu. Dakle, 10. iznenađenje je darovao je Toni Majstorović, a nagrada je kickboxing studentski centar Octopus. Možete birati karate, taj bo, kickboxing, fitness, 2-3 mjeseca. Dobila je Blanka Krajinović. Pljesak za Blanku Krajinović. 9. iznenađenje je božićni paket, Vermum, knjiga, Art Shop, nasupro glavne pošte, bonus 100 kuna i knjižara suvenirica Gospod zdravlja 250 kuna. Dobitnica je Anđelka nešto. To ćemo kasnije otkriti. Čestitam, pljesak jedan. Osmo iznenađenje je kino i karting. Hvala Cineplexu i karting areni Split za 4 osobe. Dobitnica je, pa što ovo same ženske čovječ, Valentina Rajica. Nema je tu, bravo, pljesak može. Samo dodaj njim. 7. iznenađenje je ronjenje i kazalište. Malo kulture i avanture, očito. Donatori su Discovery Ronjenje i HNK Split, a dobila je... Oje! Ivančević Igor, jedan pljesak. Idemo dalje. 6. iznenađenje, meni posebno drago je Panorama Let. Ko je dobio letenje iznad Sinja za 2 osobe? Do nazad godinu dana bih ti rekao, Josipe, ali sad ne vidim ništa, malo su mi ruke okraćale. Dakle, Vera Har... nešto. To ćemo kasnije zaključiti. Vera Harinković, čini mi se. Izvolite. Hvala Aeroklubu Sinj. 5. iznenađenje je tečaj stranog jezika u Centru za strane jezike Split. Šta vi kažete? Rekao si mi da moram reći da je to mučenje. Možda nije nagrada. Da, je li ovo kazna ili je nagrada kao tečaj? A dobila je Ana Jelavić. Veliki pjesak za Anu Jelavić. Yeah. Može. Hvala. Bližimo se velikim iznenađenjima. 4. iznenađenje je doček nove godine u Međugorju. Što mislite, za koliko osoba? Za 10 osoba. Za 10 osoba doček nove godine. Jedna osoba će voditi 9 ljudi. Fascinantno. Sve uključuje i putovanje od Splita do Međugorja nazad i tako dalje, a dobila je Kuzmanić, ja nešto, ne znam što, valjda će naši koordinatori moći pročitati. Čestitamo, može pljesak. Treće iznenađenje je putovanje na susret mladih u Krakovo 2016. godine sa papom za 2 osobe. Hvala Ihtis agenciji i vlasnici gospođi Nataši Bulić, koja je od srca odmah ustupila i napravila sve što je bilo u njenoj moći da ovo donira. A dobitnica je Dora Vučić. Može pljesak veliki. Ide na susret s papom. Hvala. 2. iznenađenje je putovanje u Rim za 2 osobe. Možete birati, možete samo malo, malo, prošušajte dobro, da ne bi... Možete izabrati datum po volji kroz cijelu godinu. Komplet je sve, noćenje, hrana, putovanje i tako dalje. Hvala Kraljici Mira iz Međugorja koji su pristali na donaciju. Možete jedan pljesak za njih isto. S
spava se u katakombama. Sve što slušaj, a? Aj probajte vi jedan put, možete pljesak. Čubelić Jakov. Nemojte ništa. Čubelić Jakov, može pljesak. Čubelić je znači dobro. Da, Čubelić Jakov. Veliki pljesak za gospodina Čubelića. Čubelić Jakov dobio je Rim za dvije osobe. Dom Bože, niste to vi. Ja... I došli smo na kraj izvlačenja. Prvo iznenađenje je putovanje u svetu zemlju za dvije osobe. Ova donacija je specifična, postoji kratka priča koju moram ispričati. Došli smo kod vlasnika G-tura Međugorje, pitali ga za donaciju za novu godinu. Očekivali smo za 4 osobe, on je rekao da ću vam za 10 osoba doček nove godine. I ne samo to, onda je rekao mogu vam dati i put u svetu zemlju. I onda smo pristali, međutim nismo htjeli da čovjek bude sam. Nije dobro da čovjek bude sam, jel tako Domiš? Tražili smo ko će još prisustovati da još jednu osobu omogućimo da idu u paru. On na to je pristao, naš nadbiskup monsignor Marin Barišić i provincijal presvjeta od kupitela provincije Joško Konđoman. Zato molim vas jedan veliki pljesak za njim. A putovanje u svetu zemlju za dvije osobe... Šta je ovo? Jesi ba? Ne radite, isključili su ga. Dakle, molim vas malo bolje to... Evo moga! I ko će dobiti putovanje u Jeruzalem za dvije osobe? Iznenađenje uključuje sve, i avion, i prisobe, i hotel, i vodiče, i autobuse, i ulaznice, vjeri kroz cijelu godinu. Jel to ovo što vam je ispa iz rukava, a? I dobit... Šta mislite, li muško ili žensko? Bravo! Dobitnica je... Katarina Bilić Pavlinović. Može jedan pljesak! Nije mala stvar ovi putovanje u Jeruzalem za dvije osobe. Dražno će ostati s menom još kratko, jer iznosimo bitne informacije. Bilo je... Može slajd. Dakle, ovom humanitarnom akcijom prikupljeno je 88.623 kune. Molim vas pljesak, jedan veliki, za sve organizatore, koordinatore, posebno volontere. Može mikrofon? Dražene, ako je 120 kuna potrebno da se prehrani dijete na mjesto obrazovanja cijelu godinu, koliko je onda 88.623.21 dijeljeno 120? Puno! Ostao mi je mobitel tamo u jaketi, poslije ću ti reći. Dakle, na mjesto obrazovanja s ovom akcijom prehranjujemo 2016. godini 739 djece. Veliki pljesak, molim vas. Ovo nije mala stvar. Sad ću vam reći zašto. Nije mala stvar, sad ću vam reći zašto. Razlog je što kuća u Beninu, Dalmacija Hrvatska, hrani 600 djece. Dakle, mi s ovom akcijom kroz cijelu godinu iduću hranimo ne samo tu kuću, već ćemo pokupiti i još više djece sa ulice i hraniti ih u idućoj godini. Molim vas još jedan pljesak. Ovo je do sada najveća održana akcija za marine obroke u Hrvatskoj. Prethodna je bila na Rivi 26.000 kuna, ova je 3 puta veća. Puno smo zadovoljni. Na kraju možemo samo reći Bogu hvala. Je li imate što da vam kažem? Hvala vam. Evo, stvarno mi je, lijepo je, znate, mi svaki dan trošimo uistinu ono što je i nebitno. Često iz navike, ali tako nekad malo novaca, dodvojimo 2 kave, nekome smo puno pomogli. Posebno volonterima, hvala vam od srca, meni je bila čast, sam bio večeras gost, evo, prvi puh hostesa, samo malo mi kosa mi je smetala večeras. Hvala vam i vašim obiteljima i vama, čestit Božić i sve najbolje u novoj godini, neka vam bude puno bolje od prošle, a ova sljedeća još bolja koja dolazi, puno mira i ljubavi u srcu vam želim. Evo, hvala vam što ste me zvali, stvarno mi je bilo čast biti sa vama i ako bude nešto trebalo dalje van ovoga, ja ću rado doći. Hvala vam. Puno. Evo. Hvala puno. Može mikrofon. Hvala puno, Dražene. Bogu hvala i još jedan veliki pljesak dajte da sve organizatore, koordinatore, volontere, donatore su zaslužili. Hvala puno.
Bravo, zahvaljujemo gospodinu Dražanu na ovako lijepom stasu, na dobrim prstima i svemu ostalome. Sad nam slijede obavijesti, pa kratki nagovor Don Miše. Onda ide iznenađenje, nemojte se još kupiti, ide jedno iznenađenje koje smo ovako dosta dugo pripremali. A na samome kraju susreta nakon meditacije, za one koji žele znati više, ide filmić koji nažalost nismo uspjeli prikazati sad za vrijeme programa jer bi predugo trajalo, pa tako znajte, poslije meditacije, poslije znaka križa možete ostati još malo pogledati filmić. Dakle, prva obavijest je duhovna obnova. Ovu nedjelju, dakle 20.12. adventska duhovna obnova u kampusu koju predvodi Ratomir Vukorepa, a na temu Gospodine Bože naš, obnovi nas, razvedri lice svoje i spasi nas. Duhovna obnova počinje u 20 sati, dakle kada imate priliku za ispovjed, nakon čega je sveta misa. I druga obavijest, dakle dođite nam ponovo u velikom broju 20. siječnja 2016. godine. Doće nam dubrovački biskup Mate Uzinić i objasnit će nam kako vratiti mlade u crkvu. Eto, toliko od mene, hvala. Čim mene vidite kraje, to je dobro. Samo da vam ne padne mrak na oči, ili ono, kad me neko ugleda. Evo, večeras je, nadam se, ova večer prošla lijepo. Posebno sam radostan da smo, evo, kroz možda dva tjedna, tri, uspjeli skupiti ove naše donacije za ovu djecu u Beninu. I evo, ovo je možda nešto postalo jako lijepo i za ubuduće za grad Split, da nam postanu izazovi ovakve humanitarne akcije. Kad smo imali prvu, to je bila prije godinu dana u kampusu za vrijeme duhovne obnove u listopadu. Onda smo tek počeli, Ana Vilenica, jedna mala grupica, je počela prodavati neke majice Marijinih obroka, to su ove plave koje možete vidjeti na njima. I tada smo skupili nekih 7-8 tisuća kuna, pa smo s tim bili ponosni. Evo, godinu dana poslije smo skupili, vidite koliko, 80, skoro 90 tisuća kuna. Znači, svatko se mogao odreći vrlo malo nekih svojih, ajmo reći, draži jedne kave ili ne znam, možda kutije cigareta, ne znam ni, ali evo, gotovo bi rekao da je svaki student mogao i kupiti 12 onih kartica i dati 120 kuna da jedno dijete bude u ime jednog studenta nahranjeno za cijelu godinu dana. Ako to možda nismo napravili ove godine, možemo to možda stvarno napraviti jedan sljedeći put, da puno više djece možemo, evo, živjeti lijepo u gradu, u svom Beninu i da možda tamo mogu lijepo na neki način educirati se, jer vidim kako je nama lijepo dok smo u gradu Splitu, na sveučilištu se lijepo studira i radi i svi se na neki način trudimo da nam studentski život i studentski standard bude što bolji. Zato evo, stvarno od srca hvala svima koji su se potrudili, na poseban način svim volonterima koji su danima po gradu Splitu i po fakultetima pa i po župama prodavali kupone i evo da su se uistinu pokazali kao pravi volonteri. Drago mi da se taj duh volonterstva, zahvaljujući Iskacu i Nadzemlju i mnogim mladima iz naših župa, uistinu u našem gradu budi, jer dok bude volonterstva, bit će onoga biti, jer se to što vi napravite ne može kupiti, vaše slobodno vrijeme nema cijene. Zato vam hvala svima koji ste bili volonteri i oni koji će u buduće biti volonteri za ovakve humanitarne akcije. Veliko hvala i svima koji su danas ovdje sudjelovali u ovoj večeri, na poseban način našim mladima iz Hrvatskog nadzemlja, ali našim predavačima, našoj dragoj Branki, s kojom rado uvijek surađujemo. Branka, hvala što ste bila večera s nama, ali također župniku katedrale Don Tomislavu Čubeliću, koji je odvojio isto svoje vrijeme, jer biti župnik pred Božić je stvarno malo zahtjevno, puno se radi, puno se priprema da bi uistinu Božić prošao u što ljepšem ozračju. I hvala svima koji su danas ovdje sudjelovali, pjevali, tu su naši mladi iz Gospel Zdravlja, jedno veliko hvala. U dilemi sam, ja ne znam je li nam Zečić bolji kao hostesa ili kao pjevač, ne znam, sad vi procijenite, ali svako ko je zaslužio jedan veliki pljesak, Dražene, hvala ti od srca što si bio s nama večeras. I hvala svoj našoj tehničkoj ekipi koja evo danas je to sve poslikala, posnimila. Malo će nam se još ovi gore
tehničari poboljšati da bude manje mikrofoni, ali evo, hvala svima koji su sudjelovali u ovim našim, ne znam, raznim stvarima da bi večerašnja večer protekla u što boljem organiziranom smislu. I evo, sad vas na kraju možemo samo pozvati da ostanete još na jednoj čašici druženja, jedan mali agape, jedna mala čašica i riječi, pozdravi i da možda jedni drugima i čestitamo već Božić jer ovo zadnji susret naš u ovoj godini, pa vam to i ja u ime nadbiskupa i u ime cijelog osoblja Ureda za pastoral mladih od srca želim čestit Božić i puno uspjeha u novoj 2016. godini. Živjeli svi, laku noć. Znači, to je bilo naše malo iznenađenje. Sad ćemo malo sabrati svoje umove, srca i ostale stvari. Svjetlo će se isto tako malo prigušiti. Iće meditacija i nakon toga ide filmić za one koji žele znati više. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
Prema staroj legendi, sveta su tri kralja, slijedeći betlehemsku zvijezdu, došli u kuću neke žene. Rekoše joj, pođi s nama. Na istoku smo vidjeli njegovu zvijezdu i sada joj se idemo pokloniti. Oh, započne ona, čula sam da će jednom doći i čekala sam ga. Rado bih išla, ali sada ne mogu. Moram pospremiti kuću. Kada završim, poći ću za vama i potražiti ga. Kada je završila svoj posao, mudraca više nije bilo, a ni zvijezda više nije sjala na nebu. I ona nikada nije vidjela Isusa. Ova žena je propustila svoju priliku. Koliko puta smo mi propustili baveći se nebitnim stvarima? Koliko puta smo dragim ljudima kupovali poklone jer smo mislili da im to treba i ostali razočarani kada ti ljudi ne bi dijelili naš ushit otvarajući poklon? Koliko vremena se trudimo ukrašavati svoj okoliš, a da se ni minute nismo posvetili svome duhu? Zašto dopustimo da nam nešto stane na put prema nekome? U ovom svijetu nekada je potrebno biti Grinč i ukrasti sav sjaj Božića da bi okitili ono što je zaista važno. Da bismo otkrili čiji mi to rođendan slavimo. Da bi nekome poklonio nešto, to moraš kupiti, ali da bi darovao, to moraš biti. Ne dopusti da ti još jedan Božić prođe u shopping centru. Nemoj propustiti priliku da poput kućanice od blještavila i prezaposlenosti ne vidiš pravi razlog blagdana. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Cijelu godinu to čeka. Cijelo proliče, cijelo lito. I napokon sam to dočekao. Božić, božićno vrijeme, božićni praznici, pokloni. Osjećaj topline i sriće. Opa, dide, di si ti kreni, a, visinske pripreme. A Božić? Da, Božić učer bili svi sve. Slušaj, Loziću, ja znam da je dugi otišao, Bože se onako ne javlja. A ne moram ti ja biti sa neki novi serijal. Kakve pripreme? S ti probijali? Di ti živiš? U pećini, šta? Koje kromanjonce ja imam za prijatelja, ja ne mogu vira. S kim se abakća? Biće još šta, tu se priko abakusa pišeš, jel? Božić je još 62 dana, 13 sati, 15 minuta, 14 sekundi i 49 stotinki. Nije da brojim, jel? Hvala ti na ljubaznim riječima, ali nisam znao da si tako religiozan postao, se obratio, a? Šta je bilo? Kupio neke tablete, dodarlo aut, a? Si bio kod Omiša, šta je bilo? Maci, koje obraćenje? Pa ja sam veći vjernik od vas, heretika, ti. Nadzemlje, šta? Šta je? Sam me gledaš? Da ti počne nabrat, svaku večer se pomolim. Nisam nikoga ubija. Pomognem drugima kad stignem. Šta ti je, dragi, neću sad sve nabrat? Da ne ispadne da se hvalim, vidi ga, hvali se. Pokazaš ti sad sretnu krunicu, šta mi je čača da u ratu, šta je dobija. Dobro, nema, sad ne mogu je naći, ali, evo, vidit ćeš sad Bibliju, ću ti pokazati, gledaj sad Bibliju. Šta je to, mac? Konju, Biblija, Biblija, eto koliki si vjernik. Je, vidija, dobro ti stoji, to ide, to tebi. Nemoj mi pričat, dragi, svaki dan nosim krunicu oko vrata. Dobro, sad sam se otuširao, pa je ostala doma. Evo, podne zazvoni, ja se prikrstim, kužiš. Dobro, aj sad nije podne, ali još ti pokazam. Sad je Božić vrijeme darivanja. Zato nemoj da ti ja darujem 2 tjedna intenzivne njege kad te šakon ove sastavim. Si me razumija? Šta me gledaš tako? Šta me gledaš? Moli Boga da te ne pogodi, najbolje da dođeš doma za Božić. Hvala, isti si Božo Vrdiljak, još ti samo fali da naleti njega kasnije. A šta se piniš, taj?
Mogao ti sebi dva tjedna intenzivne njega za dušu svoju, a da malo živi. A ja neću, sad svađa, on će bađi. Alo, nisi kapu platija. Braci, čekam cijelo proliče, cijelo lito, cijelu godinu. I napokon sam i to dočekao. Božić, božićno vrijeme. Isusovo rođenje. Znaš, oni osjećaju topline i sriće. Šta to neke pripreme, šta? Normalno da su pripreme, brate. Još 3 dana, 5 sati, 14 minuta i 59 sekundi. Ne brojim, ali ono, sritan se. Nisam znao da si se obratio. Šta je bilo? A, ono, to auto, bija kod Amiše, jel? Jesam, obratio sam se, ali ne bi sad ono... To je tek početak puta, nije to, tu treba još puno raditi. Ne bi sada ispadne ono, da sam nešto bolje od drugih tamo. Nisam sada sada obratio. Nije to baš tako. Ali evo recimo, napravio sam prvi korak, skinio sam Bibliju. Šta ti je to, a? Dobro, brate, znam da nije najbolje rješenje, najsretnije, jeli? Ali ovako, bar ono imam, kužiš, gdje god idem da mogu pročitati tekstu iz Biblije, znaš, uvijek je uz mene, lakše. A dobro, bar nešto, ne? Bitno da si počeo od nekog, brate, dobro stoji. Ne, normalno. Nego, budući da je vrijeme Božića, ne bi sada tako ispanjeno samo u tome bit, ali bit je darivanja isto. Tako da, eto, volja bi te počastit malo na kućice kad su već tu, da udremo tu fritu, da. Moga bi se ti malo češće obraća, da, ham čaj. Koga moga zvati? Ću zvati ove iz osnovne, srednje ili s faksa? Ili ove iz kvarta? Ma znam, mazaća njih sve. Pa ko dođe, dođe. Šta više ljudi, to bolje. E, brate, di si šta ima? Ma dobro, ne bi. Uglavnom imam rođendan, pa ako bi moga doći da proslavimo malo, da se počastimo. E, mate, o, Nikola, ma se rođena slavim, pa bilo bi lipo da se podružimo malo, nismo se dugo vidli. Kao sam još škola završila, ima dan. E, baby, di si? Ma ništa, evo, slavim rođendan, pa sam smislio malo za onda dođem. Ej, honey, di si, šta ima? Ma dobro, malo ako zapak sada prođeš, ti to ne boj se. Ma, slušaj me, imamo isti pit, slavim rođendan 20 i u kuću sam cijel uzao za ono, bit će na 100, aj pa doleti. Prošlo 9 i po kasne. Ali da nije gužo u gradu, sa ova kasna ura može biti. Je to ta kućica? Jeeeeee! Ajmo! Ajme, 10 sati. Pa ti su do sada, ono... Ne se nije šta dogodilo, pa kućicu sam cijelu iznamio. Gazat će po luci. Odgodit će mi rezervaciju. Brate, ludovanje! Šta ćete da vam djedica pokloni za Božić? Pa nije on se nega, pa non stop čovjek visi na mobitelu njagac. A ništa, ide sam, nemam druge. Gdje ćeš, alo, ovo gdje ćeš? Viš da je sve vam puno stavimo rođena. Pa ja sam sklanjenik. Pa ja sam sve zvao, kako mi viš da je puno? Aj, je kralj, sve da ti rođena nivan ja. Koga moga zvati? Ću zvati ove iz osnovne, srednje ili s faksa? Ili ove iz kvarta? Ma znam, mazaća njih sve. Pa ko dođe, dođe. Šta više ljudi, to bolje. E, brate, di si šta ima?
A dobro, ne bi. Uglavnom imam rođendan, pa ako bi moga doći da proslavimo malo, da se počastimo. E, mate, o, Nikola, ma se rođendan slavim, pa bilo bi lipo da se podružimo malo, nismo se dugo vidjeli. Kao sam je škola završila, ima dan. E, baby, this. Ma ništa, evo, slavim rođendan, pa sam smislio malo za onda dođem. Prošlo 9 i po kasne. Ali da nije gužo u gradu, sa ova kasna ura može biti. Eee, Pačko, pa ti si, pa sretan i rođendan! Slučaj što kasnimo, išli smo kupi darove, išli smo prazni rođendan. Ja sam ovaj zima, pa tuske, ovaj meni si lute, dobro. Može, čus. Evo, ovo je 5. rođendan. Jao. Ti ono kad si se rodila, da. Čekaj, nije vrata. Čekaj, se ono ti vrata. Ovo je ti u bolnici. A vidi ovo. A vidi ovi, a ovo je prije dan škole. Imam skruvaj dvije ribe, ovo ćete pojesti. Može, može. Biće je pršuta, naćemo. Nego sutra zornica opet je tako. Je, kod mene u 6, znaš šta ima, već 2 tjedna se dižem u 5 sati, ne znam. I još ti moraš putovat, odgovori, brate mili. A dobro, ajde. Pričam. Nema sira i pršta, ti i toga malo. Naravno. A može, je. Božić je se to doba, do Boga droba, kako staje veći, veći i sve veći. Izvolite. Šta šta je? Kralje, ja sam Baja za partij, sam taj, došao sam na rođendan, gdje žurka, evo. Hvala, stvari slemo rođendan. Pogledajte kad gore možda. Ja vas uopće ne poznam. Ovo ti je partij, jel? Vidim da sam palija. Ne one hrane i srđe, mislim, ono nema dušu, ono je prestrašno, jesi vidjela? Znači, di je, mislim, šta je Božić? Božić ti je ove lampice, ajme, djed Božićina, ova atmosfera, okićeni borov, a ne one crkve, ni topline, ni ničega. Apsolutno ničega, jesi slaži? Jesam. Ma daj, molite, pa nemam ništa govori. Čečan, oni katolibani, misli, kad nas oni nešto uče, misli, nemam pojma, oni će nam govoriti šta je Božić, baš oni znaju. Pa goranje atmosfera nego na Dinamo stadion, ono, strašno. Slažem se u potpunosti s tobom, mislim, ovo je Božić, mislim, ta toplina, čarolija, mislim, to ti ne može niko opisati. Gledaj, šta mi daje crkva? Crkva mi ne daje apsolutno ništa, a gledaj te sve silne dućane. Popusti na svakom uglu, mislim, presavršeno. A šta, gledaj, kad se svidi onoga svoga popa, šta sam dobila za Božić prošle godine? Da izmolim krunicu za pokoru na ispovidi, jel me razumiš? A šta, srce mi je stalo. Mislila sam da ću postati časna. O ovome ja tebi pričam. A ne oni shopping centri, mislim ono je prestrašno. Znači sve je puno lažnoga kiša. Nema onoga šta je bit Božića, ni štalice, ni Isusa, ni Josipa, ni Marije, ni pastira, mislim ničega. A tu, tu je sve šta nama treba. To iščekivanje, to bdjenje. Znači čežnja za dolaskom Isusa. Pa nema mi ništa govorit, pogledaj ovi shopping centri, ovi konzumarizam. Oni nas uče kako se slave Božić, prodaju maglu. Pa pogledaj ovi grad, cijeli se grad pretvorio u jedan veliki luna park. Ovdje je smisao Božića. Ja stvarno mislim da nas crkva može naučiti kako radosno dočekati Božić. I dobro si rekla, mislim, slažem se s tobom, mislim, grad stvarno izgleda kao jedan veliki lunopark. Ali zašto ići na te kućice non stop? Zašto posjećivati te lunaparke? Zašto se ne bi malo žrtvovali? Pa posjetili u tjednu, bar otišli na tu jednu zornicu. Da shvatimo bit toga iščekivanja i bit priprave.